znanje da je Herceg-Bosna dio Bosne i Hercegovine, a znanjem i zajedništvom spriječiti da nam se biraju politički predstavnici. Zajednički se oduprijeti politikama koje našem narodu biraju političke predstavnike, oduzimaju domovinu i upućuju nas na odlazak. Ne postoji niti jedan narod, ni ljudi koji ne vole i ne drže do svoje zemlje i nacije. Ta priča da je to nevažno i da je samo građanstvo nama opcija je velika podvala i politička smicalica. Ne postoje zemlje i nacije kojima nije stalo do svoje države, do svoga naroda. Bilo bi poputno da je upravo to tako. Hrvatski narod jeste malobrojan u Bosni i Hercegovini, ali je velik narod. Mi volimo svoj narod, mi volimo svoju naciju, vjeru i domovinu. To ne znači da smo mi isključivi, da smo radikalni, to ne znači da ne želimo živjeti s drugima, voljeti druge ili surađivati s drugima.